Kao što ste vidjeli, u SDS-u se ponovo slavi posle toliko godina i mislim da je to vrlo važno da kažemo posle ovih rezultata, sada već izvjesnih, kao što ste čuli iz tabora PDP-a, Banja Luka je u rukama opozicije, ali za nas u SDS-u još jedna velika pobjeda. Odbranili smo Bijeljinu i Bijeljina je u rukama Srpske demokratske stranke. Pobjeda u Banja Luci i Bijeljini nagovještava velike promjene koje će da se dese u Republici Srpskoj i ovo je samo prvi korak. Ja mislim da je pozicija doživjela težak udarac, gubitak Bijeljine ili rekao bi odbrana Bijeljine i gubitak Banja Luke je nešto što oni nisu uopšte predviđali i ovo je trenutak da kažem da je sada 2022. godina toliko dostižna opoziciji Srpskoj demokratskoj stranci PDP-u kada ćemo zadati konačan udarac vladajućoj garnituri. Tako.